dok god ne shvatimo koliko živimo jedni za druge, dotle neće biti poboljšanja u čovječanstvu. Shvati da je tvoja sreća i moja sreća, da je tvoja bolest moja bolest, da je tvoja nevjera moja nevjera. Tvoj grijeh nije samo tvoj. I ja sam odgovoran zbog tvog grijeha. Nitko ne živi za sebe. Svi Kristu živimo, svi Kristu umiremo. Shvati koliko smo povezani. Shvati tu veličinu, to je crkva. O mladom svećeniku Zlatku Sucu stvorene su nedoumice i već nekoliko godina kruže priče u medijima, kuloarima i na ulici. Pojavom tog svećenika otvorene su mnoge dvojbe. Je li riječ o modernom karizmatiku, čudotvorcu ili samo još jednom primjeru kako vjera može utjecati na čovjekovu psihu? Rođen je 24. siječnja 1971. u Rijeci. Potiče iz Vrbnika. Još od djetinjstva isticao se umjetničkim talentom likovnog izražavanja. Nakon osnovne škole u Vrbniku završio je srednju strojarsku školu u Krku i zaposlio se u tekstilnoj tvornici Vrbenka. Potom je upisao studij teologije za laike u Rijeci i tijekom studija odlučio se za svećeničko zvanje. Za svećenika je zaređen u lipnju 1998. godine. Zatim je bio kapelan u Novalji na otoku Pagu i tamo su se velečasnom sucu počele događati nesvakidašnje pojave. 6. svibnja 1999. godine na njegovu se čelu pojavio križ, a nedugo zatim, za boravka u Italiji, dobio je rane, takozvane stigme na rukama i nogama. Uslijedile su polemike o autentičnosti tih obilježja. Jesu li ona vrhu narodnog podrijetla ili su posljedica psihičke fikcije? Dvoji se i o tome je li njegovo djelovanje prožeto stvarnom duhovnošću, posljedica umjetničke senzibilnosti ili tek manipulacija. Zanimanje su pobudila i navodna izlječenja. O tome nema službenih stajališta, a mišljenja su oprečna. Prije 15 godina bio sam čovjek koji je mrzio crkvu, koji je mrzio Boga, koji je govorio da Boga nema. Mislio sam kako se sve temelji na znanosti, kako se sve temelji na racionalnom razmišljanju, intelektualnom premišljanju, kako je čovječanstvo krenulo u onaj pravi progres. A onda sam shvatio kako je to sve bez veze. Sve dok jednog dana nisam, dolazeći kući nakon večernjih zabava i druženja, ispraznih druženja i jednih te istih priča, glupih ispraznih priča, shvatio da mi je toga dosta. I šetajući uz more, uz borovu šumu u Vrbniku gdje sam tada živio, počeo sam se pitati ono što se svaki normalan čovjek pita. Svaki normalan, odakle sam i kamo idem. Zašto sam ovdje, koji je smisao mog života, jel me netko pitao? Tisuće pitanja, tisuće zašto, a ni jedan odgovor. Pa evo, kroz ovih 15 godina i studija moje teologije, mislim da sam na početku i bit ću cijeli život na početku. Razmišljajući ili premišljajući nešto što smatram da je najvažnije pitanje svakog čovjeka i čovječanstva. Nema Boga osobnog puta do Boga bez čovjeka. Nema shvatiti. Svi smo jedna obitelj, bili mi toga svjesni ili ne. Svi smo mi jedan organizam koji pulsira isto. Oko velečasnog Zlatka Suca i njegova djelovanja, kako tvrde mnogi iz crkve, stvoreno je previše senzacionalizma. Senzacija je nešto što traje jedno vrijeme i onda se ugasi. Mi danas imate u društvu jako puno senzacija. A ovo nije nešto u tom stilu. A mnogi od toga žele napraviti to, osobito mediji. Medijama su potrebne manifestacije. Ja sam bio ogorčen kad sam čitao medije, osobito u početku, kad vidim da izričito lažu. Znači, lažu, petljaju, ja ga poznam iz prve ruke, vidim kako novine lažu. Ja se nadam, evo, da ovo će biti nešto što neće biti u skladu s tim lažima. E, zato me boli, novine lažu, a dobro, crkva je šutila baš zato da s time ne poveća se senzacija. Senzacije su jako, pa imaju negativan prizvuk u društvu, ne. Imam osjećaj da je nekada nemoguće se zaštititi od medija, nemoguće. Sve ono što su novine pisali, sve ono možete staviti na pola i pola od pola. Senzacija je uvijek opasna. Uvijek opasna. Da je sve i istina,
Ja znam da Sotona može činiti velike stvari, čudesa, sve može, ali ne može biti ponizan i poslušan. To jedino ne može. Prema vlastitim riječima i svjedočenju onih koji ga najbolje poznaju, istinski je čovjekoljubac i zaljubljenik u Krista. Jeste se kad pitali što to on nama govori? Jeste se kad zapitali koliko je Krist životan, normalan, ljudski, topao? Plakao je i smijao se je, jeo je i pio je, družio se i veselio, bio je čovjek. Čovjek koga danas jedva prepoznam na cesti, čovjek je bio. Dobro je uzeo jedan mudrac, svjetilj koji ide ulicom posred bijela dana. Pita ga šta to radi, tražim čovjeka. Dobro je učinio jedan mudri Grk. Isto i danas, tražimo čovjeka. Isus je bio najnormalnije ljudsko biće, i Bog naravno, ali i čovjek. Ljudi žive u istom neboderu, 50 godina, iste stepenice koriste, na istom katu žive, isti lift koriste i ne poznaju se. Da bude stvar još gora, ljudi žive u istoj obitelji, pod istim krovom, isti krevet dijele, isti stol dijele, ne poznaju se. Ljudi umiru jer su sami, sami bez čovjeka. Danas je vrijeme samaca. Pitaju me da žele dodirnuti Boga. Dajte si ruke. Dodirnite se. Dajte si ruke. Želite ga čuti. Želite ga čuti. Imajte srca poslušati ga. Bilo kojeg čovjeka. Čujte čovjeka. Čujte koju priču tužnu ima. Poslušajte ga malo. Službena i uvijek oprezna crkva bila je u najmanju ruku suzdržana u pogledu onoga što se oko veličasnog suca događalo. Možda se držala one biblijske, ako je od Boga plodovi će ostati, ako nije i onako će propasti. Mnogi koji su mu se obraćali smatraju kako su svi ti znakovi Božje djelo i kako oni simboliziraju posebno Božje djelovanje na ljude preko Zlatka suca. Drugi pak upravo to osporavaju. Činjenica je da je njegovo djelovanje dovedeno u vezu s navodnim ozdravljenjima koja su nastupila tijekom molitvenih susreta i obreda polaganja ruku. Možda je o njegovoj karizmi sada malo prerano govoriti. On je tek 3 godine svećenik i u vrijeme od ove 3 godine je promijenio razne službe. Također po biskupovoj odluci on je bio u inozemstvu, vani, pa je možda sada malo prerano donositi jedan utemeljeniji sud uopće o njegovoj karizmi. Mi znademo da u crkvi postoje karizme i da zapravo svaki vjernik jest obdaren ili može biti obdaren karizmom, to znači darom duha koji se daje na korist čitavoj zajednici. Takvi veličasni je to Zlatko, sigurno da ima svojih darova, jel tako, koji se možda odnose u tome da prenosi Božju poruku neposredno i tako osobama koje ga zato zamole. Ja inzistiram na tome i mislim da je to jako, vidio sam da je to jako korisno dopustiti čovjeku izreći sve iz sebe. Dati mu vremena da on kaže ono što ga muči, svoje boli. Ponuditi mu sakramente crkve, oni su stožeri zdravog vjerničkog života. Euharistija, puno se adorira, svaku večer je adoracija. Jako je dobro kada grupa ljudi pred presvetim moli za osobu koja dolazi na ispovjed i na razgovor. Jer uvijek je molitvena pozadina. Dakle, primam čovjeka na pojedinačni razgovor, ali on zna i ja znam da za nas 80, 70, 100 ljudi pred presvetim tog trenutka moli. Tako da to jedno dijeljenje u molitvi, to jedno zajedništvo u molitvi se pokazuje vrlo ljekovito. Ja sam u Rijeci živio cijeli život i bio sam na ulici, probao sam drogu, alkohol i sve to skupa, razumijete. Onda sam išao u Betaniju kod Zlatka suca. On je u meni probudio ono što nijedan svećenik nije mogao, recimo, ljubav prema ljudima, prema životinjama, prema svemu, razumijem. I onda sam se ja pomalo s vremenom ostavio toga svega što sam konzumirao prije.
pomoću njega. Ja sam njemu rekao da nemam problem, da bih htio ženit se, htio osnovati familiju. I evo, nije prošlo 6 mjeseci, meni se to sve ostvarilo. Idem svaki dan skoro u crkvu i ispovjedam se često. Moj život se promijenio 1000000%. Kad Bog ozdravlja nekog čovjeka, zdravlje nije ozdraviti samo od neke tjelesne bolesti. Bog ozdravlja srca ljudi. On dotiče u dubinu čovjeka, u njegovu dušu. Tu se događa jedan preokret, tu se događa jedno oslobođenje, jedno ispunjenje Bogom, jedno iskustvo Boga. Pa to ima onda pozitivne posljedice i na psihu i na tjelesno zdravlje. Javno djelovanje Zlatka Suca podudara se s rastom sveopće krize u zemlji. U kriznim vremenima ljude itekako privlače brza i bezbolna rješenja. Stoga i ne čudi što su mu od trenutka kada je javnost doznala o pojavi znamenja na Zlatku, mnogi pohrlili do te mjere da je neko vrijeme morao biti stavljen u zavjetrinu, kako bi na miru mogao obavljati svoju svećeničku dužnost. No veličasni sudac nikada nije prestao susretati ljude, propovijedati u mjestima i gradovima gdje ga rado slušaju, kako običan svijet, tako i svećenici i časne sestre. Pastoralni centar Betanija u Čunskom na Lošinju, gdje je boravio u posljednje vrijeme, pohodilo je 15.000 ljudi. Više od 10 godina nisam bila u crkvi, a kad bi nekad izalutala u crkvu, na mislima bi se osjećala prazno, neispunjeno i moj život nije imao nikakav smisao. Dolaskom veličasnog suca počela sam posjećivati mise i njegove seminare. I tad sam shvatila u poniznosti i jednostavnosti tog čovjeka i na njegovim propovjedima da za osjetiti Boga treba imati otvoreno srce. I to otvoreno srce ne samo prema Bogu i prema svim ljudima. I da bi se Bogu približio, treba mu se predati. Kad sam to jednom učinila i kad sam se iskreno predala Bogu, Bog je duboko ušao u moj život. I tad sam na pričesti i na ispovjedi osjetila bezgraničnu Božju ljubav. Takvu ljubav koju me do tada niko nije ljubio. I tako sam preko veličasnog suca, tako me Bog dotakao. Pa Zlatka Suca doživjela sam kao jednu veoma, veoma jaku i duhovnu osobu. Upravo zbog njegove skrušenosti, poniznosti, skromnosti i zbog predanosti molitvi i postu. Samim mojim odlaskom na njegove mise, to je bila prekretnica u mome životu. Najveći utjecaj imale su njegove propovjedi. Tako snažne riječi, one su mi pomogle da upoznam, da osjetim, da živim Isusa Krista. Jer najveći doživljaj u životu to je Isus Krist, a on je upravo taj koji ga čovjeku donosi. Zlatko je bio prekretnica koja je svojom gorljivošću, jer on je svećenik koji je toliko gorio za vjeru, toliko vjerovao u ono što radi, da je to, ja vjerujem, 100% prenio ne samo na mene, nego na svakoga koga je slušao. Ključna i najvažnija ostaje vjera. Je li ona neke ljude izliječila čudotvornim djelovanjem Zlatka Suca, ili je on pritom uglavnom pasivno sredstvo terapeutskog djelovanja? Prvo što bih rekao, a to je da ne liječim ja. Ja vjerujem osobi Isusa Krista. Nikako ovoj parapsihološkom fenomenu ili ne znam čemu, vjere i moje moći i snage, sugestije, ne znam. Je, to nam može pomoći, ali to nije vjera. Vjera u osobu Isusa Krista je vjera. I liječi osoba Isusa Krista. To je jedno. Drugo, crkva ima sakramente. Sakramente bolesničkog pomazanja. Ljudi misle, kada ga primim, onda tu umirem. Ne! Ne, jer formula sakramenta bolesničkog pomazanja ide ovako. Izliječi, molimo Gospodine, milošću Duha Svetoga, slabosti ovog mojeg brata, iscijeli njegove rane, otpusti mu grijehe, odahnaj od njega sve boli duše i tijela, te mu milostivo povrati potpuno zdravlje, iznutra i izvana, da ozdravi s pomoću Tvoga milosrđa i oporavi se za prijašnje dužnosti, koji živiš i kraljuješ u vijeke vijekova. Amen. Je li to molitva da čovjek umre?
Sakramenat je susret čovjeka s Bogom. Pa nisam ih ja izmislio, nego Isus Krist. To što ljudi ne vjeruju u sakramente, to je druga stvar. Ja vjerujem i zato ih dijelim. I zato ljudi ozdravljaju. Ne jer ih ja liječim, nego njihova vjera u Isusa Krista i On koji ih ljubi. Sredina iz koje potječe velečasni sudac obilježena je jakom religioznošću. Tamošnji je puk oduvek bio usko povezan s crkvom. Vjernička tradicija pogodovala je odazivu za svećenička i redovnička zvanja. Iz Vrbnika potječe 20 trenutačno aktivnih svećenika. Na stolici krških biskupa trojica su zaredom bila Vrbničani, među kojima je i zagrebački nadbiskup Josip Bozanić. Znam ono, od prije, recimo. Kakav je bio prije? Pa normalan, mladi dečko, potpuno normalan. Ništa drugčije od svih ostalih tu koji su bili ono, njegova generacija, godište, zajedno u školi, dole u Vrbenci na poslu i tako. Mislim, dobar je ko čovjek, sigurno da je dobar, ali sad ima neke druge ove poglede na život i, a, i vjeru i to sve skupa. Ne? U odnosu na ono što je bilo prije. Bitno drugčije. Ne? Ne samo on, nego inače obitelji i rodbina njegova nisu bili baš ovaj, za razliku od većine ljudi u Vrbniku koji su iznimno ovaj, podređeni toj vjeri i tako. Specifično, ne, za Vrbnik. Zlatko je jedan dragi dečko prije svega. Mislim da je jedna kvalitetna osoba i ima jednu posebnu energiju koja tako zrači pozitivno. Drag je, pametan, plemenit, vrstan je umjetnik, jako lijepo slika, na što se malo obraća pažnja. Ima nekoliko njegovih krasnih slika. Mislim da je u svakom slučaju jedna izuzetno kvalitetna osoba. Ne bi mu davala nekakve nadnaravne sposobnosti, nego čovjek koji je akumulirao energiju, ima veliku energiju i zna kako s njome baratati. I mislim da je okay, moralan je, ispravan je, radi stalno na sebi. Zna da nije savršen i trudi se te svoje nedostatke ispraviti. Mislim da može biti jedan dobar vođa duhovni. I što i je konačni cilj. Ako je Zlatko Sudac karizmatik, svoju karizmu očito doživljava na atipičan način i predstavlja modern tip karizmatika koji se ne bavi samo svojim darovima, nego zrači svestranošću, kažu još iz školskih dana. A onda što se tiče studija, recimo ja nikada nisam na predavanjima trebao zapisati nešto. Zlatko je među prvima imao ovaj mali prijenosni kompjuter koji je na predavanjima sve to pisao, bilježio, nama pisao skripte i skraćenici ti skripti gdje smo mi puno lakše spremali te ispite. Druga stvar, kada je trebalo nekog ošišat, obrija, dotirat bradu, onda samo trebalo otići pokucat Zlatku na vrata, reći ja bih trebao neku frizuru. I nije bilo uopće pitanje kakvu frizuru čovjek želi, Zlatko bi to znao napraviti. Evo iz te strane je bio jedan svestran čovjek. A onda recimo ples, što je meni isto začudilo, čovjek koji god ples je trebalo naučiti ili učiti plesat, Zlatko se u to razumio, naučio nas plesat. Ja nikad nisam s njim do kraja razgovarao gdje je on to sve naučio, kako, ali sposobnost za učenje i za brzo naučiti neku stvar je imao puno veću od svih nas koji smo tada živjeli skupa s njim u Bogoslovi. Velečasnog sudca i njegovo djelovanje neki promatraju pretežito kroz njegov nesumnjivo umjetnički talent. Što se pak tiče njegovih likovnih djela, ona su dakako amaterska, on nije dakle studirao slikarstvo, ali je i u tome imao velikih mogućnosti i još uvijek ima velikih mogućnosti. Zapravo je prava šteta što nije taj svoj talent oblikovao, što ga nije brusio, što nije dobio i recimo tako odgovarajuće školovanje da bi to što u sebi ima mogao brusiti. Ovi prikazi ovdje pokazuju svu bujnost njegovog unutarnjeg i svu neartikuliranost sadašnju njegovog unutarnjeg svijeta. Tako da, ako bi se slijedio i samo taj put od bogoslovije pa do današnjeg dana u likovnom smislu, tada vjerujem da bismo mogli očitavati i te slojeve koji su se u njegovoj duši, ako to nije pretencijozno reći, taložili.
koji se, što se tiče događaja oko Zlatka Suca, izričito protive stavljanju nadnaravnosti u prvi plan. Koliko god sam blizak Zlatku, ne razumijem zapravo toliko hrljanje ljudi za nekim znakovima. Nažalost, možda ljudi danas previše traže znakove i idu možda i za tim predavanjima, prvenstveno zbog znakova, ali čini mi se da je puno bitnije usmjeriti se onom što on govori, da nije važno događanja koje su oko svega toga i da nije on važan kao osoba, nego zapravo ono što on govori i što propovjeda. Ne propovjeda niti znakove, ne propovjeda niti sebe, nego propovjeda Isusa Krista. Zapravo čini mi se da bi se svi trebali tome okrenuti, ne samo kod njega, nego svi ostali koji govore. Ozbiljni su prigovori onih koji njegovu osobu, znamenja i djelatnost promatraju očima struke, kako povijesne, tako i teološke. Ne bih želio ja polemizirati, ali važno je u toj dokumentaciji da je Zlatko u vrijeme svoga studija išao i na tečaj transcendentalne meditacije. Tu je došlo do sukoba između mene i njega. Jer sam ja počeo tada voditi tečaj kršćanske meditacije i onda je jedan put nakon jednog susreta tog tečaja on se sa mnom sukobio, rekao je da zašto ja govorim protiv drugih meditacija, a u stvari činim isto, onda sam pokušao mu objasniti da to nije isto, je govorenje protiv, jer tamo gdje stoji napisano mi putem meditacije, je li transcendentalna, je li joga ili ne znam koja, želimo čovjeku pomoći da se oslobodi stresa, onda sam rekao, a razlika između te meditacije i kršćanske je u tome što kršćanska traži susret s Bogom. Evo, dakle, tamo Boga nema, ovdje je susret s Bogom. I ja vjerujem da je Zlatku i naškodilo to pohađanje i transcendentalne meditacije. On ima, evo, jednu drugu karizmu, ne karizmu križa, nije to znak, to nije karizma, nego ima jednu drugu karizmu, on zna jako lijepo govoriti, zna izvrsno govoriti i vjerujem da tu ljude privuče. Sjećam se divnih rečenica kad je on govorio, obično vam župnici kažu, idite u crkvu, ja vam kažem, ne idite u crkvu, zato što vam je netko rekao, nego vi morate doživjeti Gospodina. Ipak, javnost su najviše zaintrigirali znakovi na tijelu velečasnog suca, osobito križ na njegovu čelu. Znakovi na meni nisu bitni, taj znak križa. Nije bitan. Bitno je ono što ga je proizvelo, ono nešto dublje. A što ga je proizvelo, isto ne znam, osim znam da je Bog u tome. Jer je dubok mir u mom srcu. Jer znam da su to bili najintenzivniji, najjači trenuci mog života. I vi biste htjeli znati nešto što ni ja sam ne znam. Ne znam, jer je Bog ogroman misterij. Znam da ga ljubim i znam da ne bi svoj život dao ni za jedan drugi. I da imam samo ovaj. I zato ću ga živi čitavim svojim plućima i srcem i svim svojim silama. I neću se nikog bojati, jer vjerujem u Isusa Krista. On je put, istina i život. On oslobađa. Ko njega uzljubi, ničeg se ne boji. Nikakvih krivih tumačenja, ljudskih manipulacija i ostalih gluposti. Toliko glede križa i svega što mi se događa. Zašto, ako je križ dar, zašto ga skrivate? Patru Piju su stigme bile dar, pa je cijeli život nosio tople rukavice na rukama. Ako je on mogao cijeli život rukavice, ja mogu i dva flastera. Smatram da je poslušnost i poniznost majka svih karaktera. Pa ako treba, pokriću ga. Ako treba vunenu kapu ću staviti na glavu, jer mi to nije bitno. Bitno je da ja djelujem, da ja radim, to je bitno. Križ na čelu zaista nije bitan. Je li on pod flasterom ili nije? Je li još uvijek tu ili nije? Mislite si što hoćete, on uopće nije bitan. Pa ja i te znakove ne gledam kao nešto čudnoga. Ja i te znakove gledam u krajnjem slučaju kao nešto psihološke naravi. Ja bi cijeli taj događaj oko njega, od ono što je elementarno, što čine i druge skupine, šta za praga i ruku, pa onda će liječenje, pa će izgoniti zloduke. Dobro, to je danas, recimo, ta neka religiozna moda, on čini kao drugi. A kada je pitanje toga znaka na njemu, što ljudi vrlo često uzimaju kao znak nečega drugoga, trećeg, nečeg nebeskog, ja to ne bih te znakove reducirao ili stavio baš da su oni znak neba. Ja bih više rekao da je to znak, kao što sam napomenuo, njegove psihologije. To se stručno naziva ta ideoplastika. Kada čovjek doživljene stvari ili neke doživljaje toliko fiksira
pretvori u fiks i onda oni učine, dogodi se na površini ljudskog, kao što kad se uzbudimo imamo crvenila lica ili tako se može. Neki ljudi su u tomu, u tom doživljaju svojeg prenošenja, alternacije, prenošenja sa psihije na kožu i na lice. Čak mogu skoro na svojoj ruci da vidite crveno skoro njegovo ime. Da Bog djeluje i iznad naše naravi i putem stigma i putem levitacija, to je točno, to ja vjerujem. U ovom slučaju ja to ipak ne mogu povjerovati. Da budemo načisto, da pročeli iz ovoga vremena da prosudimo, negdje u 14. stoljeću Franjevci i Dominikanci su se natjecali ko ima više ti stigmatiziran. To je naprosto bila moda i kao je prošlo pola stoljeća te mode, niti se jednima niti drugima to više nije pojavljivalo. Mislim da je i ovo jedna religiozna moda koja očito ne govori samo suca, ona govori recimo tako cijelu populaciju. Tu bi bilo jako zgodno ispitati što je to u ljudima da traže tu neku parareligiju, neku egzotičnu religiju, neku čudesnu religiju, kao da je to znak bježanja od realnog života, onda se priteče raznim čudesima ili raznim alternativnim religioznostima. Mjesto da se prihvati realni život kao nešto što treba nositi sa svim svojim radostima, sa svim svojim teškoćama. U Poliklinici Gemelli u Rimu skupina medicinskih stručnjaka pod vodstvom profesorice doktorice Simone Šandrić-Gotovac ispitivala je psihičko i fizičko stanje veličasnog Zlatka. Pater je bio obrađen potpuno na mom odjelu i ustvrđeno je da je to osoba uravnotežena fizički i psihički. Nema znakova, nije se pokazalo nikakav znak da bi mogli zaključiti da križ koji se nalazi u području frontalnom na čelu, u sredini, da je bio prouzrokovan nekim predmetima ili nema nikakvih znakova. Susret sa Padre Sucem kao čovjekom za mene je bio izvanredan i ja sam Padre Suca doživjela kao čovjeka normalnog. To što me najviše fasciniralo, vrlo simpatičan, vrlo elegantan, vrlo komunikativan, jednostavan, neposredan i jedan obični dečko od 30 godina ovog vijeka. Ništa od svega što se događa u mome životu ja nisam izričito tražio. Ja želim biti svećenik. Ja nisam ništa više ni ništa manje. Ja sam svećenik. Kao i svaki drugi. I ja to želim biti. Želim služiti Bogu i čovjeku. Ako je Bog nešto započeo, onda će on to i dovršiti. Ja sam duboko uvjeren da Bog, ako želi nešto od mog života, neće nikada to učiniti mimo mojih poglavara, mimo moje crkve, mimo mog oca biskupa, mimo mog duhovnika i ljudi kojima su mi dani na životnu stazu. Neće mimo njih, nego uvijek kroz njih i uvijek s njima. Ne brini šta će sutra biti. Ja sam prošao svoje krize, svi mi imamo i još me čeka križeva u životu. I te kakvi, i vas, svih, Bog nas pročišćava i dovodi do one punine svetosti koju on za nas predvidio. Ali ne brini se za sutra. Probaj mu dati Boga sada, jer ovo sada je važno i on se uvijek tu događa. Živimo s Bogom, a Bog će već dati. Što će biti od mog života, pokazat će vrijeme, dragi Bog i Crkva Božja. Veličasni sudac otišao je na drugi kontinent, u Sjedinjene Američke Države, živjeti svoju vjeru u znaku svog križa. Za njim su još ostala pitanja, uvjerenja i sumnje. I dobro je da je tako. Dok sumnjamo, znači da postojimo. Bez obzira na to što o veličasnom sudcu mislili, možda je upravo njegov lik djelovao kao izazov u ovom našem vjernički uspavanom društvu. Je li upravo veličasni Zlatko Sudac zbog toga i bio potreban?